postavila 1952. godine kao osnovna škola sa šakom učenika, a do danas je prerasla u školski centar s vrtićem, osnovnom školom, gimnazijom i učeničkim domom. Brojimo blizu 500 vrtićaša i učenika. Naši učenici dolaze iz svjesnih obitelji kojima je stalo do toga da im djeca nauče hrvatski i da postanu sastavni dio zajednice. Nije slučajno da je kod mnogih pohađanje hrvatske škole preraslo u obiteljsku tradiciju. Dika je biti krležijanac. Naši učenici se prema svojim sposobnostima zalažu u učenju na polju kulture te u sportu.